Profesor Josip Nakić-Alfirević više od 30 godina kao ravnatelj uspješno vodi Pučko otvoreno učilište Koprivnica. Učilište je doživjelo preobrazbu od Narodnog sveučilišta u današnje moderno Pučko otvoreno učilište koje je postiglo važne i značajne rezultate. Mogu reći da je meni kao ravnatelju Pučkog otvorenog učilišta u Koprivnici bilo čitavo vrijeme relativno lagano zato što sam imao jednu besprijekornu podršku i grada i županije. Mi smo ostvarili i bitnu suradnju koja je pomalo i rijetka na nacionalnoj razini sa županijom. Tako da mogu reći i da od gospodina župana, njegovih pomoćnika, u svim programima koje smo imali smo konstantnu podršku. Osim lokalne i regionalne suradnje, apsolutno je važno za svaki uspjeh imati kompetentan tim. Ja sa zadovoljstvom mogu reći da smo ga u kontinuitetu i gradili i doveli do jedne razine u kojoj mi možemo odgovarati ne samo lokalnim, nego i nacionalnim i internacionalnim zahtjevima. Učilište je postalo najjača ustanova za obrazovanje odraslih u Republici Hrvatskoj. Postiglo je europske standarde i najbolje rezultate u osnovnoškolskom obrazovanju odraslih. Ja bih rekao da je izuzetno bitno imati čitavo vrijeme strast za ono što radiš, da imaš dobru komunikaciju sa svojim građanima, tako da i po pitanju kulturne djelatnosti i kino djelatnosti i obrazovne djelatnosti imamo stalnu komunikaciju s građanima, osluškujemo njihovo bilo i da kažem eto da imamo zaista jednu punu sinergiju. Ravnatelj Nakić-Alfirević je sa svojim timom proslavio učilište i kroz malu poljoprivrednu akademiju, hit andragoške djelatnosti učilišta koju je pohađalo više od 1000 poljoprivrednika. Tu je i kino Velebit koje je pod vodstvom Nakića-Alfirevića potpuno obnovljeno i digitalizirano, te je proglašeno najboljim kinom u nezavisnoj kino mreži u Republici Hrvatskoj. Posebno smo ponosni na naše kino Velebit. Prije svega zbog toga što smo mi obnovom toga kina nastojali svakako i u tome srećom uspjeli zadržati dušu kina koje nekada je bilo mjesto, da velimo, prvih upoznavanja mladih i svih onih osnovnih kontakata koji su bili među njima u to vrijeme, a istovremeno smo postigli sve standarde za moderno prikazivanje filmova. Posebnu brigu učilište vodi i o ranjivim socijalnim skupinama upravo zbog osviještenosti njegova ravnatelja. Josip Nakić-Alfirević istaknuo se kao član ekspertnih skupina za izradu strategije obrazovanja odraslih, te za izradu nacrta prijedloga zakona o obrazovanju odraslih.